Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija, dobar vam večer. Pred nama je još jedno izdvojeno, ovaj put u znaku održanog zavjetnog 289. hodočašća vjernika grada Zagreba u Mariju Bistricu. Svojim gostima u studiju, ali i onima koji će se telefonski uključiti u emisiju, razgovaram o tome je li trenutna epidemiološka situacija utjecala na broj hodočasnika, o posebnostima ove stoljetne marijanske pobožnosti. Vratit ćemo se u prošlost i podsjetiti na vrijeme kad je nadbiskup Stepinac predvodio zavjetnu procesiju, no ipak glavninu vremena provešćemo u sadašnjosti i osvrnuti se na motive i nakane hodočasnika kao i na konkretne plodove hodočašća kojima se svaki vjernik nada. U studiju pozdravljam Josipa Živičnjaka, dugogodišnjeg bistričkog hodočasnika. Josipe, dobar vam večer, dobrodošli u Izdvojeno. Dobar večer, hvala na pozivu i pozdrav gledateljima. Evo za početak, vratili ste se iz Bistrice jučer, jesu li se slegli dojmovi, jeste li zaliječili žuljeve, upalu mišića ili toga kod iskusnih hodočasnika nema? Pa ja sam sad valjda već ušao godine kad me samo nešto boli, pa više ne znam je to boli od hodanja ili je to nekako redovni bolovi. Ma ne, bilo je vrlo, vrlo lijepo, vrlo sam lagano ove godine došao do Bistrice bez žuljeva, bez nekakvih posebnih poteškoća. Bilo je nešto u promijenjenom obliku ove godine radi trenutne epidemiološke situacije, kao što sam spomenuo u uvodu. Je li to sve utjecalo na broj hodočasnika i općenito na ugođaj tijekom hodočašća? Pa ugođaj je uvijek onako, jel, vjernički, zbog toga i idemo. Broj hodočasnika, da, pandemija je zapravo učinila nekakve svoje stvari, svoju priču, međutim u pozitivnom smislu. Pješaka hodočasnika je bilo ove godine znatno više nego je to bilo prijašnjih godina. Mm-hmm. Koliko po svojoj prilici? Pa evo, dakle, ja mogu reći sa puta kojim sam ja prošao, to je od Zagrebačke katedrale preko Sljemena do Svetišta. Prošle godine je od katedrale krenulo 320 ljudi, ove godine 550, s tim da se preko 50 ljudi još priključilo na svetoj misiji na Sljemenu. Dakle, gotovo preko 600 ljudi je prošlo Sljemenom u Mariju Bistricu. Uh-huh. A koji su razlozi po vama tog povećanja? Jesu li se naši vjernici zaželjeli hodočašća ili nešto drugo posrijedi? Pa ja bih rekao da su se dijelom i zaželjeli hodočašća. Evo, i tako nekako ta pandemija nas je sve ponovo zapravo pokazala nam je kako smo mali i slabi i da nam zapravo trebaju te duhovne nekakve radosti, jel? Kojim i na taj način zapravo uspijemo učiniti. To je jedna stvar, a druga stvar je i čisto praktične naravi. Dakle, nekada su, odnosno prijašnjih godina je biskupija za mlade organizirala vlak, nekakvi program župnici za svoje župljane autobuse. Toga svega ove godine nije bilo. Pa bio je poziv samog nadbiskupa, odnosno organizacijskog odbora, da ko može krene pješice prema svetištu. Mm-hmm. Možemo reći da je hodočašće nekako bitno obilježje vjerničkog života. Po vama, mislite li da se možda taj osjećaj za hodočašće u posljednjih nekoliko godina izgubio? Evo, ja mogu reći svoj osobni primjer. Prije dvije godine sam hodočastio u Santiago de Compostelu, a saznao sam iz razgovora s vama neposredno prije emisije da ste također i vi hodočastili prije nekoliko godina. Pa evo, mogu reći nekako svoje vlastito iskustvo, sudeći po iskustvima drugih hodočasnika u Santiago de Compostela, vidio sam da motivi velikog broja hodočasnika nisu bili vjerski, već su mahom bili svjetovni. Ne znam, netko dolazi radi rekreacije, netko iskušava svoje vlastite granice, netko bježi od svakodnevice. Kako danas stojimo s tim? Dakle, je li se taj možda vjernički osjećaj za hodočašće pomalo izgubio? Pa, da, slažem se s vama. Uvijek ima u
toj, u, tim, u toj masi ljudi koji hodočasti, ljudi koji nisu vjernički, ne iz vjerskih razloga, nego upravo iz toga što ste rekli. Da li na hodočašćima ovdje u Hrvatskoj, evo, konkretno na Mariju Bistricu, da, uvijek ima nekoga ko će doći radi društva, radi toga što ste rekli. Međutim, smatram da i ti ljudi, dakle, da krenu, možda sa nekim drugim motivom, ali da se onda tijekom tog putovanja ipak nekakva iskra zapali, pa može to dovesti onda zapravo do toga da na kraju to što i nije bilo iz vjerskih pobuda postane nekakva vjerska iskra. Je li se to dogodilo, imate li takvu iskustvo? Pa da, je. Dogodilo se to i u Santiago, ali dogodilo se i ne samo ove godine. Jel, evo, i prijašnjih godina, ali da. Ne želim imenovati, ali da, i ove godine je bilo. Dakle, dečko koji je išao iz planarskih razloga je došao na Bistricu oduševljen zapravo hodočasničkim razlozima. Mm-hmm. Dakle, ne bismo mogli to reći za Hrvate, dobro, nikad ne valja generalizirati, ali zanima me kakav je uopće interes za zagrebačko hodočašće iz godine u godinu. Evo, rekli ste možda da je ove godine interes bio nešto veći s obzirom na sve okolnosti. Međutim, kakav je trend u posljednjih 10 godina? Dakle, koliko vi uopće hodočastite? A ja hodočastim od svoje 22. godine, sad sam u 49. godini. Mislim da u tom razdoblju možda 3-4 puta nisam hodočastio. Kada sam krenuo hodočastiti ovim putem, a stalno idem, dakle, tim putem od katedrale, išlo nas je, dakle, tih godina možda 20-ak. Skupljali smo se ispred prvostolnice, krenuli smo tako. Međutim, iz godine u godinu se taj broj povećavao. Pa je onda početak bio službeni u katedrali. Dakle, biskupi su krenuli sa nama hodočastiti. Mislim da trend ide uzlazno. Dakle, ova godina jest bila specifična, ali i do sada je svake godine uvijek bilo 20, 30 do 50 ljudi više nego godinu dana prije. Mm-hmm. Evo, rekli ste da vaša priča počinje prije više od 20 godina. Tko vam je prenio tu, možemo reći, pobožnost? Tko vam je usadio taj jedan hodočasnički duh? Je li to nešto što se baštinilo u vašoj obitelji dok ste bili mali? Pa zapravo ne. Mi smo išli na Mariju Bistricu obiteljski autom ili župnim autobusom. I to je tako nekakva tradicija bila, ali pješačenja ne. Ja sam igrom slučaja krenuo pješačiti, dakle, pročitavši plakat u petak na župi da je idući dan pješačko hodočašće. I krenuo sam tada sa jednim prijateljem potpuno nepripremljen. Došao sam pred katedralu bez ruksaka, bez vode, bez hrane. Mlad čovjek, 22 godine, ma to je mači kašalj, jel? Međutim, naravno, kad smo došli na Sljeme, trebalo je jesti, trebalo je piti, nema dućana, nema ničega. I onda se tamo vidio na tom hodočašću taj duh zajedništva. Gdje nitko nije pitao ko sam, otkuda sam i zašto sam tu, nego je bilo pitanje hoćeš jesti s nama, hoćeš s nama, kaj ti treba, čime te možemo ponuditi, i to je taj duh hodočašća. Svako hodočašće naravno iziskuje i neke žrtve, ali isto tako jamči neke milosti, milosne plodove. Gdje ih vi u životu prepoznajete? Možda nije riječ o nekim velikim izvanjskim znakovima, ali o nekim možda malim stvarima gdje možete reći evo, ovo je plod mog hodočašća, moje žrtve, mog puta u Mariju Bistricu. Evo, sad ću nešto reći što nikada zapravo nisam rekao niti svojoj obitelji. Dakle, ja sam počeo hodočasti na Mariju Bistricu dok sam još bio dečko, jer nisam imao obitelj, nisam bio ženjen. I jedan od mojih prvih zapravo nakana hodočašća je bila da nađem, kako bi se to danas popularno reklo, ženu vrsnu. Pa od ovoga, evo, to je jedan veliki rezultat.
toga hodočašća. Našao sam suprugu, imamo obitelj, troje djece, pa evo, to je jedan od velikih stvari. A male stvari se događaju dnevno, to je, ne da se to zapravo niti nabrojiti. Idemo sad o nekim događajima, o anegdotama koje pamtite, možda kao dugogodišnji bistrički hodočasnik, sigurno je puno toga što možete izdvojiti, ipak imate puno utakmica u nogama, ali možda neka iskustva koja su vam onako ostala više u sjećanju i koje rado prepričavate danas. Pa evo tamo, znači, davnih godina, tada je još nadbiskup zagrebački bio pokojni kardinal Kuharić, koji je također bio hodočasnik, pješak. I to je uvijek bilo zanimljivo doći na Bistricu. Nadbiskup je ostao sa narodom, ljudi su ga okružili, on je poveo pjesmu. Tako to je uvijek bilo onako toplina, nadbiskup koji je bio sa narodom, uz narod, kojega su ljudi zaista cijenili i volili. Evo, to mi je taj jedan od lijepih iskustava. Druga, isto koja je vezana uz pokojnog nadbiskupa, tada je hodočašće bilo zagrebačko u srpnju mjesecu. Imao je jedan drugi put. Odnosno, u subotu kada se došlo na Bistricu, nakon toga je bila je sveta misa, pa je bio križni put na Kalvariju i nakon toga blagoslov sa presvetim sakramentom u samoj bazilici. Gdje je meni u sjećanju ostalo upravo ta njegova velika pobožnost i prema Majci Božjoj, prema presvetoj Euharistiji. I sjećam se kada je dizao presveto u zrak, kako je to presveto išlo prema gore, tako na njegova sjeda glava išla prema dolje i to me godinama ovoga mi je bilo u srcu kako pastir zapravo voli onoga kojega je postavio na tom mjestu i kako moli za taj narod kojemu je povjeren. A da, bilo je gubljenja, bilo je ljudi koji su došli sa jednom gojzericom na Mariju Bistricu. Bilo je prekrasnih dana, dakle, hodali smo po divnom vremenu, hodali smo po blatu, kiši i uvijek smo se čudili, svi hodočasnici su došli blatni. Osim časnih sestara koje su uvijek došle u čistim habitima i danas se pitamo kako je to moguće. Jel? Tako, bilo je nezgodnih situacija. Jednom nam se dogodilo da je s nama išlo jedno dijete sa posebnim potrebama i koje je usred šume reklo ja dalje više ne mogu. Čak niti ne mogu, niti ne želim. Pa smo onda, ona trčala za nama, pa smo ju nosili. Pa evo, Tu sam ja u jednom trenutku postupio kao Petar kad je zatajio Isusa. Ja sam rekao ili ona ili ja. Ostavio sam dečke iza sebe. Rekao sam ja odlazim jer morat ćete nas oboje nositi. I tako, bilo je divni, mislim svaku hodočašće je bilo divno, ali zaista evo, čuda u svemu tome. Mm-hmm. Evo, spomenuli ste nadbiskupa Kuharića. Možemo reći da su njegov primjer nastavili pomoćni zagrebački biskupi, biskup Šaško, biskup Gorski i biskup Miru Pozajić, dok je još mogao hodočastiti. Predvodio je tu zavjetnu procesiju. Koliko hodočasnicima znači taj primjer biskupa koji idu s vama na čelu zavjetne procesije? Eto, da ne izostavimo i biskup Košić, današnji sisački biskup. Da, bio pomoćni Zagreb. Pomoćni zagrebački biskup i također je hodočastio ovoga s nama. To je velika stvar kada narod vidi da njihov pastir ide s njim. Sama prisutnost svećenika u bilo kojoj grupi, u bilo kojem hodočašću je velika stvar. Mogućnost sakramenta ispovjedi, mogućnost razgovora, nevezanog, ali svećenik je svećenik. A kada je tu biskup, onda to u ljudima, evo tako, to je jedan posebna situacija. Teško mi reći što točno, ali
velika stvar kad pastir ide sa svojim narodom. Mm-hmm. Svako hodočašće ima svoju narav, nadbiskup Stepinac, a dotaknut ćemo se njegovog primjera malo kasnije, znao je reći kako je ono javna ispovjed vjere. Postoje mnoga hodočašća u svijetu, evo mi smo spomenuli put Svetog Jakova u Španjolskoj, odnosno počinje u Francuskoj, imamo hodočašće u Lourdes, Fatimu, Marija Cel, Međugorje i tako dalje. No po čemu je ovo naše Marijansko-Bistričko posebno? Evo, bili ste u Santiago de Compostela, pa možda ako možete usporediti ta dva iskustva, po čemu je zapravo to Marijansko onda nekako specifično? Pa mi smo kao narod, Hrvati, nekako jako povezani tom marijanskom pobožnostu. Kažu da smo marijanski narod, ali ja to zaista vidim. Ja dolazim iz župe koja je posvećena Mariji Pomoćnici. Vidim kako narod nakon mise na koljenima kleči i moli se pred Gospinim kipom. Moja obiteljska molitva, naša obiteljska molitva uvijek završava sa zazivom Marije Pomoćnice Kršćana, moli za nas. Cijela hrvatska povijest je nekako povezana uz Mariju. Nekakve hrvatske pobjede, uzmimo samo Sinj ili najnoviju u Domovinskom ratu, jel? Dakle, 5. kolovoza je blagdan Majke Božje Snježne. Dakle, vezani smo uz Mariju i zbog toga je toliko pri srcu zapravo to hodočašće. Ja mislim da ovoga, mi znamo da trebamo po Mariji doći Isusu. To je bitno znati, jel? To je važna stvar. Međutim, nekako nam je lakše se obratiti tom majčinskom srcu, jel? I zbog toga su onda ta hodočašća toliko dirljiva. Mene uvijek fascinirali, znao sam stati u baziliku kad se uđe nakon cjelodnevnog hoda, pa tamo kada prođemo oko oltara, onda stati sa strane i gledati i djecu, i mlade, i muževe, i žene, kako pjevaju pjesme Mariji, Majko Božja Bistrička, a niz obraze im teku suze. To je nešto što se mora doživjeti i u tome se zapravo vidi to koliko smo vezani zapravo uz Bogorodicu. Evo, spomenuli smo nadbiskupa Stepinca, pa je vrijeme da u emisiju uključimo i monsignora Jurija Batelju, postulatora kauze za proglašenje svetim blaženog Alojzija Stepinca. Monsignore, dobro večer, čujemo li se? Hvaljeni su si Marija, možemo na hodočašće i mi. Hvaljeni su si Marija. Evo, monsignore, stari Zagrebčani pamte da se na Bistricu hodočastilo u mjesecu srpnju. Danas je to nešto drukčije i da je na čelu zavjetne procesije redovito bio nadbiskup zagrebački, tada još kao koadjutor Alojzije Stepinac. Što još znamo o njemu kao bistričkom hodočasniku? Točno, bila je to izričita njegova odluka. Želio je sav narod zapravo pokrenuti prema Mariji Bistrici, želješi od nje učiniti moralno središte za obnovu hrvatskog naroda. Želio bih reći da je ta njegova odluka bila u složenim političkim prilikama Kraljevine Jugoslavije i s velikosrpskom politikom koja je potirala sve što je katoličko i hrvatsko. Baš zato su njegova hodočašća na Bistricu, pješačenjem, a želio je da i njegovi nasljednici nastave tu njegovu odluku. Tražio je lijek nepravdama, ali ponajprije lijek za grijehom ranjene duše i jačanje vjere. Osobito tri teška grijeha narodna, pobačaj, kletva, oskvrnjivanje nedjelje dana Gospodnjega. Želio bih, evo, kad smo već o takvoj važnoj temi za našu nadbiskupiju, ali za cijeli hrvatski narod, želio bih reći da je upravo Marija Bistrica trebala biti pokretak duhovne obnove hrvatskog naroda. Želio bih ovom zgodom reći jednu zgodu. Kad su pitali predsjednika Tuđmana kad će početi moralna ili duhovna obnova hrvatskog naroda, on je rekao, pa dao sam vam himnu, zastavu, državu i Stepinca blaženika.
To je lijepo, ali to ne može razveseliti dušu, ne može nahraniti dušu željnu Boga. I zato je, uzmimo, kad mi danas odemo na Bistricu, pa uživamo onaj mir, blagodat Marijine prisutnosti, zapravo Božje prisutnosti, moramo znati koliko je Svetinac uložio truda da se taj prostor oplemeni. Je bilo sa sadržajima, crkvenima, da se udalji sve ono što raspre sa molitvu i tako dalje. Želio bih nadodati možda još jednu misao. Kad je 45. zadnji puta hodočastio na Bistricu, propovjedao je nadbiskup Čekada. Poslije toga su bile zabranjene te procesije na Bistricu i nadbiskup više nije mogao ići. Ali tada je Kostin Kip Majke Božje Bistričke želio da bude pronesen župama Zagrebačke biskupije i krenula je ta peregrinacija Marije tamo od Rozge prema Kraljicu na Supli pa prema Klanču. Međutim, partizanski ili komunistički agitatori su spriječili taj put Marijin hrvatskim selima da se učvrsti narod u vjeri. I nadbiskup je tada rekao neka se Kip donese u katedralu, odakle ga je uzela jedna afežejka i razvila pred katedralom. Evo, zato je Kip Majke Božje Bistričke na oltaru Zagrebačke katedrale kao spomen na jedno obeštašćivanje Majke Božje, jer se tijelo zatrti pobožnost prema njoj. Stoga naš pogled prema Mariji Bistrici doista nam ne vraća sjećanje, nego naše srce upire prema Majci Božjoj, baš zato i taj poklik razžari našu vjeru, znači da imamo tamo nešto što vuče naše srce, ali ponajprije pridonosi obnovi ili čišćenju naše savjesti. Monsignore, Stepinčev biograf Aleksa Benigar nazvao je Stepinca apostolom Bogorodičine slave. Gdje se i kako sve očitovala Marija u Stepinčevu životu? To bi trebala biti ne jedna emisija. Posebna emisija. Najprije, evo, želio bih reći, za uvećanje slave Majke Božje organizirao je 3 Marijanska kongresa gdje je okrunio kipove Marijine u Glogovnici, u Kloštru Podolskom i Svetoj Mariji Okičkoj. Ne smemo zaboraviti da je oživio i pobožnost prema Remetskom svetištu po najprije pokorničkim hodočaštima na završetku svibanjskih i listopadskih pobožnosti. Posvetio je 2 župe u gradu Zagrebu, Majci Božjoj, Marije Pomoćnice na Knežiji i Gospe Lurdske u središtu Zagreba. Ne smemo zaboraviti njegove osvete župa, same nadbiskupije, svećenika, obitelji, prečistom srcu Marijinu. Osim toga, on je u svojim okružnicama i pa i samim načinom svojega života želio narod učvrstiti u toj pobožnosti prema Majci Božjoj, preporučujući njezinim štovateljima da poste u njezinu čast, nose njezine medaljice, hodočaste u njezina svetišta, čitaju literaturu u njoj. Ne smemo zaboraviti da je u oporuku zapisao da je pobožnost prema Majci Božjoj zalog opstanka hrvatskog naroda. Što više, pred smrti je svjedočki rekao hvala Majci Božjoj za više nego majčinsku zaštitu kroz čitav moj život. Želio bih ovdje istaknuti još jednu misao kad govorite o Patru Benigaru, da je jedan od to pisma je samo on sačuvao nadbiskup jednom naslovniku pisma jednoga kojega pita pitate se odakle slabom srcem čovjeku nadbiskupu Stepincu tako snažna vjera u zagovor Majke Božje. A on kaže to je otuda eto što sam od njezine vjere, od njezine ljubavi prema bližnjemu, prema čovjeku i sam baštinio tu ljubav. Želim takav odnos prema
prema Bogu, po zagovoru Majke Božje vama i svim vašim članovima vaše obitelji. A eto, ako smijem biti, ja ću to skratiti, pa ću poželjeti takovu pobožnost prema Majci Božjoj i svim slušateljima i gledateljima televizije Laudato. Evo, kad već govorimo o marijanskoj pobožnosti, treba spomenuti i krunicu koja je bila nadbiskupova najdraža molitva. Vi ste već rekli da spomenuli ste svibanjske listopadske pobožnosti. Možda malo ljudi zna da je zapravo Stepinac tijekom svibnja i listopada obilazio Zagrebačke župe i zajedno s pukom molio krunicu. Da, nadbiskup je obilazio župe za vrijeme tih pobožnosti i molio s narodom. To je bio pastir koji je doista ne samo propovjedao, nego primjerom pokazivao da mu je stalo da se duše posvećuju. Dok je bezbožna propaganda sve činila da ljude odvuče od Boga, Stepinac je junačan nadbiskup svoga vremena koji narod vuče i drži uz Boga. A molitva mu je davala snagu za tu ljubav. Osobito u ratno vrijeme prema djeci i ratnim stradalnicima, što se danas tako potire, eto, želio bih reći slušateljima i gledateljima vašeg programa da je, ne može častiti Gospu onaj koji žmiri pred potrebama svojega bližnjega. A kad govorite već o tim nadbiskupovim pohodima, pojedinim župama, želio je biti blizu čovjeku u njegovim potrebama. Moramo znati da je Zagreb bio ratnički grad i je sve radilo protiv toga da bude vezan uz Boga. I zato je mislio, tako je i molio osobitu krunicu i želio da se krunica moli u obiteljima. Želio bih reći da je on svaki dan molio sva tri otajstva Gospine krunice. Onda još nije bilo otajstva svjetla koje je crkvi darovao sveti Ivan Pavao II. To više za učinkovitiju molitvu krunice, on je s francuskog preveo molitvenik Andrija Pradela krunice, a uputio je tolike okružnice svećenicima i narodu u molitvi krunice. Znakovito je da je baš molitveni stav njegov, dakle krunica u njegovoj ruci, bila vrlo privlačna i izgrađujuća za njegove stražare, kako u zatvoru u Lepoglavi, tako i u pritvoru u Krašiću. Znao je često govoriti, krunica, to je naša nada. I vjerujem da će ovoga listopada naš narod, evo, ne samo moliti, nego kroz molitvu kršćanske istine primijeniti u život. Monsignore, hvala vam lijepa na uključenju u emisiju. Ja se nadam da će jedno od vaših sljedećih javljanja ovdje na Laudato televiziju biti vezano uz datum kanonizacije našeg blaženika. Ja vas lijepo pozdravljam do nekog idućeg susreta. I ja pozdravljam sve slušatelje i drago mi je, previše se šuti o Stepincu. Zar ne vidimo kako neprijatelji sustavno koriste i literaturu i medije da naškode svetom glasu Stepinčevome. Upravo mi, katolički mediji, i mi koji navještamo evanđelje i što zovemo kršćanima, moramo poraditi na tome da se ne zagubi taj sveti znak na hrvatskom nebu. A vjerujem da će se nešto i učiniti i da njegovi zemni ostaci ne budu zakovani u katedrali, nego da budu dostupni vjernicima na čašćenje. Hvala vam lijepo, monsignore, još jednom. Molim lijepo, laku noć. Laku noć. Poštovani gledatelji, evo mi se iz Zagreba selimo u Međugorje. Tamo nas čeka naš kolega Darko Pavičić, koji jutros prisustvovao misiji ustoličenja novog biskupa Mostarsko-Duvanjskog i apostolskog upravitelja Trebinjsko-Mrkanske biskupije, biskupa Palića. Darko, dobar ti večer, čujemo se. Dobar večer, čujemo se. Pozdrav, Davore, tebi i gledateljima svima iz Međugorja. Dakle, evo, ja sam ispred Međugorske crkve i sve vas pozdravljam. Evo, reci za početak, molim te, koji su glavni naglasci nastupne homilije današnjeg biskupa Palića? Pa ono što bih mogao zaključiti prvo, dakle, radi se o jednom snažnoj poruci crkvenog jedinstva. Kao što znamo, Mostarska biskupija
pati od nekih starih rana. Biskup Palić dolazi kao novi čovjek, novo vino, u nove mješine i on je donio taj duh upravo zajedništva kojim je odisao cijela današnja njegova homilija. On je govorio zapravo kroz biblijska čitanja o snu, dakle on je govorio o personifikaciji sna. Međutim, ono što nas okružuje u Hercegovini, to je java. Dakle, java u Hercegovini je snažna, čvrsta vjera, jedna kompaktna crkva koja može dati mnogo, mnogo plodova u današnjem vremenu. Biskup Palić to jako dobro zna, on je čovjek odlučnih poteza, jako dobar organizator, a s druge strane i čovjek koji ima toplu ljudsku, pastirsku dušu i saslušat će sve strane prije nego što donese neki zaključak. Dakle, vjerujem da će on, dakle, upravo u ovome trenutku iz nove generacije svećenika koje su stasale u ovo vrijeme unijeti jedno potpuno novo ozračje u četiri zapravo biskupije koje je priuzeo, to su Duvanjska, Mostarska, Trebinjska i Vrkanjska biskupija. On je praktički biskup tih četiriju biskupija ujedinjenu u jednu koja ima sjedište u Mostaru. Darko, koji su izazovi pred biskupom Palićem? Hoće li možda Međugorje i takozvani hercegovački slučaj zasjeniti sve ostalo? Neće. Ja sam uvjeren u to da neće. Prije svega Međugorjem upravlja Sveta Stolica. Dakle, ono je na neki način već, ajmo reći tako, riješeno. Dakle, ne vidi nikakvih problema oko Međugorja, pogotovo za samoga biskupa Palića. Takozvani hercegovački slučaj je također, vrijeme ga je odradilo, možemo tako reći. Koliko sam uspio shvatiti iz razgovora s biskupom Palićem, on poznaje jako dobro sve dimenzije hercegovačkog slučaja, a s druge strane ima jako dobre kontakte i sa svojim dakle, diecezanskim svećenicima, ali i sa fratrima. Govor provincijala Braviljenka Šteke je tu bio jako, jako nadahnut. Čini mi se da će upravo u ovoj konstelaciji odnosa mnoge rane iz hercegovačkog slučaja zacijeliti kroz mandat novog mostarskog biskupa. Mm-hmm. Znamo da su biskupske stolice Porečke i Pulske biskupije, isto tako i Hvarske, još nepopunjene. Kada bi se možda mogla očekivati odluka pape Franje? Još uvijek to ne znamo. Naime, danas je biskup Palić rekao u obraćanju da će on administrirati Hvarskom biskupijom. To će također i monsignor Kutleša činiti za Porečku biskupiju. Vjerojatno se neće žuriti. Vi se sjećate možda da je u vrijeme objave njihovih imena kružila kuloarska priča da će biti imenovani još neki biskupi. Do tih vijesti nismo još došli. Dakle, radi se o tome da treba biti strpljiv. Radi se o malim biskupijama koje će dobiti neke nove biskupe. Kao što vidimo za ove velike, važne ili biskupije koje imaju specifičnu težinu, već se dakle, ustoličuju, odnosno imenuju zaređeni biskupi kao danas u slučaju monsignora Palića. Ali dopustite mi samo još, kolega Davore, jednu stvar kod današnjeg dana, to mi jako odjeknulo uhu. Predstavnica obitelji, dakle, hercegovačke mostarske biskupije došla je sa svojih četvero djece, sa svojim suprugom i nazvala je biskupa Palića Petrom naših dana. Znate da je to sintagma koja se koristi sa papu, dakle, sa vrhovnog poglavara katoličke crkve. Jako je zanimljivo da dolazi biskup u biskupiju i oni mu daju, dakle, nešto koga se naziv, dakle, ono titulu kojem se naziva od milja Pontifexa Maximusa. Dakle, biskup Palić će biti, očekuju ga kao graditelja mostova. To mi se čini jako značajno ovdje, a što vaše pitanje, biskupije će se popuniti vjerojatno već do kraja ove godine. Ja pretpostavljam da tu neće biti nikakvih velikih iznenađenja. A kako općenito stojimo s promjenama u hrvatskom episkopatu? Poznato je da još nekoliko biskupa u skorije vrijeme navršava kanonsku dob. Dakle, možda da odmah, Darko, i ti kao koji pratiš dugo crkvenu zbilju, da odmah demistificiramo i preduhitrimo možda napise u dijelu medija koji često senzacionalistički obrađuju te teme. Dakle, nije riječ o smjenama biskupa, već je riječ o navršenju kanonske dobi 85 godina, kada biskup jednostavno moraju dati svoj mandat papi na raspolaganje. Radi se o generacijskoj smjeni biskupa, tako je možemo nazvati. To je možda najispravniji naziv. Naprosto oni ulaze u životnu dob, kao što si rekao, sa 75 godina, šalju papi pismo svoga odreknuća, su spremni za umirovljenje. Papa ga može prihvatiti toga trenutka ili čekati neko vrijeme, možda čak i godinu, dvije u nekim slučajevima. Međutim, sada je ova promjena je značajna jer obuhvaća velike nadbiskupije značajne. Vidjeli smo da u Split dolazi nadbiskup koadjutor, dakle, Dražen Kutleša. Na sljedeći su na redu, dakle, ako ćemo ići redom, morskim putem,
Zadar, Rijeka, Zagreb. Dakle, one će u sljedećih godinu, dvije, također će se tražiti nasljednici njihovih nadbiskupa. U Sarajevu također imamo veliku promjenu. Kardinal Puljić je na Malu Gospu navršio 75 godina, ima nasljednika monsignora Tomo Vukšića, znamo njegovo ime. Događaju se dakle značajne promjene u episkopatu, upravo odlaskom biskupa koji idu u mirovinu. Dakle, nije to ništa neobično, međutim, to će imati sigurno značajnu ulogu i važnost za budući život crkve na našim područjima. Doći će neki novi ljudi, odnosno, već vidimo sad neke trendove. Biskupi će, vjerojatno ovi zaređeni, postati nadbiskupi ovih nadbiskupija, kao što je to bio slučaj evo sad u Mostaru danas, u Splitu nedavno, u Sarajevu, dakle, kao što će uslijediti, a ove manje biskupije će dobiti neke nove biskupe. U svakom slučaju, još će se desiti jedan zanimljiv fenomen da ćemo imati gotovo izjednačen broj umirovljenih biskupa i onih aktivnih. Biće zanimljivo vidjeti kako će ove starije kolege biskupi olčavati, odnosno gledati na rad svih mlađih kolega. Darko, evo, hvala ti na javljanju, hvala ti na uključenju u emisiju. Josipe, mi se vraćamo našoj bistričkoj temi. Geslo ovogodišnjeg hodočašća bilo je nekako i na tragu ovih trenutnih okolnosti u kojima živimo. Naslovljeno je pomozi palom svijetu koji želi ozdravljenje. Naravno, kada crkva progovara o ozdravljenju, ne misli samo na fizičko i tjelesno zdravlje, nego naravno misli i na ono duhovno, odnosno na zdravlje čitave osobe. Evo i Papa Franjo u kolovozu u svojoj katehezi pozvao vjernike da se uhvate u koštac s gorućim pitanjima koja su izašla na vidjelu tijekom pandemije. Što biste vi kao zauzeti laik i netko tko iz vjerničke perspektive tumači događaje oko sebe izdvojili kao ta goruća pitanja o kojima Papa Franjo govori? Koje su te bolesti društva potrebne ozdravljenja? Pa prvenstveno, ja mislim, egoizam. Dakle, nekakva su vremena kada mislimo samo na sebe. I mislim da je to u ovoj pandemiji bilo izrazito istaknuto. Sjetimo se samo onih nerealnih priča o toalet papiru ili o kilama kvasca koje su se kupovale. Dakle, mislili smo samo na sebe. Ali opet, s druge strane, imali smo i divnih primjera ljudi koji se nikada nisu vidjeli međusobno. Evo, kod mene u mom kvartu, gdje su mlade osobe ostavljale plakate i sa svojim brojima telefona i govorili, odnosno pisali, neka im se jave oni koji ne mogu sami otići do dućana, do liječnika, do apoteke. Ja? Dakle, to je uvijek i u toj pandemiji, dakle, je evanđelje aktualno. Dakle, naš odnos prema Bogu. To je bit. A ono što je mene posebno, što je mene dotaklo i gdje sam vidio dosta veliki problem u crkvi, u narodu, a to je da smo se jako, jako, jako brinuli za svjetovno, a zapravo vrlo malo za onu stranu. Evo, mislim da je to jedan veliki problem današnjice. Mm-hmm. Vi ste aktivni i u svojoj župi na Zagrebačkoj knežiji. Kako ocjenjujete općenito angažman laika u crkvi? Jesu li oni dovoljno uključeni u živote svojih župnih zajednica? Pa, uloga laika se zapravo kroz povijest crkve dosta mijenjala i mislim da nikada zapravo u povijesti uloga laika nije bilo tako velika kao što je danas. Laici su zapravo produžena ruka svećenika. I mislim da je tu bitno napomenuti da se u silnom angažmanu laika ne dogodi da oni počnu upravljati duhovnom životom naših župa, naših zajednica. Dakle, nasljednik apostola, biskup, je postavio svećenika, župnika, kao pastira duša. A laici su, kao što sam rekao, njegova produžena ruka. A sada angažman laika, imamo angažiranih laika, ne samo u župama, u raznim udrugama,
koje su proistekle iz nekakvih vjerskih župnih zajednica, ali sam angažman ovisi koliko o laicima, dakle koliko su oni željni angažiranja, isto tako i o tome kako ih klerici prihvaćaju. Tako da ne može se staviti samo krivnja ili pravda, jel, na mjesto laika ili svećenika, nego jednostavno to je nekakav obostrani interes, obostrana želja za sudjelovanjem. Mm-hmm. Što mislite, nedostaje li danas vjerske formacije za odrasle? Nekako je logično da nešto što primiš u svojoj mladosti, u svom djetinjstvu, trebaš njegovati i kasnije kroz život. Dakle, ima li sadržaja za možda evo, bračne parove koji bi htjeli rasti u vjeri? Opet ovisi o župama. Ja dolazim iz župe u kojima takav pastoral postoji. Jel? Naravno, ja imam ponekad osjećaj da je vjera mase ljudi ostala na razini osnovnoškolskoj, prvo pričesničkoj. Jel? Ali ja mislim da ima sve više, da ima sve više mogućnosti. Tu su sad već i virtualne mogućnosti, što smo dobro vidjeli sad preko za vrijeme pandemije. Jel? Dok smo zapravo bili, dok taj naš nekakav redovni vjernički život nije bio moguć. Uvijek se treba formirati, uvijek treba učiti. Negdje je to više moguće, negdje manje, ali ja mislim da se ide, da je trend taj da se, dakle, imamo i u crkvi cjeloživotno obrazovanje. Evo, poštovani gledatelji, kao i svake godine u Mariju Bistricu hodočastili su i mladi vjernici Zagrebačke nadbiskupije. Na telefonskoj liniji čeka nas Brigita Gojak. Brigita, dobro vam večer, dobrodošli u Izdvojeno. Dobro večer, hvala Isusi Marija. Uvijek je. Evo, mladi ove godine nisu išli organizirano u Mariju Bistricu, nije bilo zajedničkog okupljanja, nije bilo hodočasničkog vlaka, vi ste jednostavno bili pozvani da se pridružite zagrebačkoj tradicionalnoj zavjetnoj povorci. Bili ste u Mariji Bistrici, pomagali ste oko logistike. Možete iz prve ruke reći je li ta cijela situacija utjecala na broj mladih koji su se odazvali na hodočašće ove godine? Pa da, ove godine hodočašće je bilo organizirano drugačije od onoga što smo navikli. Nije bilo niti onog programa u šatoru u subotu, niti smještaja u školi, kao niti cijelonoćnog klanjanja pred presvetim na kojem se prijašnjih godina okupljao velik broj mladih. I bilo je za očekivati da će se okupiti nešto manji broj, posebno onih mladih iz udaljenih župa naše nadbiskupije kojima je dolazak olakšavala mogućnost spavanja. Međutim, u Bistrici se tijekom subote i nedjelje okupio velik broj mladih koji su sudjelovali i u pokorničkom bogoslužju, klanjanju i službi svjetla u subotu te na misnom slavlju u nedjelju. Većina se priključila hodočasnicima iz Zagreba, a dio je stigao automobilima s obiteljima. Bilo je lijepo vidjeti da su mladi unatoč izmijenjenim okolnostima ipak došli k Mariji i molili njen zagovor. Mm-hmm. Evo, moram vas to pitati, prošle godine je to na Mariji Bistrici bilo najavljeno, a to je susret Hrvatske katoličke mladeži u Zagrebu. Nažalost, on ove godine, kao što je planirano u petom mjesecu, nije bio održan. Znamo svi zbog čega, zašto, ne treba posebno napominjati. Ima li možda kakvih naznaka da se taj susret održi u dogledno vrijeme? Pa evo, vijest o odgodi susreta nas je sve na neki način zatekla. Tim više što je i priprema ulazila u svoju završnicu i uzbuđenje je raslo. No cijela ta situacija nas je podsjetila da je potrebno živjeti sadašnji trenutak i dan po dan. Ne toliko planirati na daleko i u budućnosti, tako je sad i sa susretom. U organizacijskom smislu je puno toga učinjeno, sve što je učinjeno je i ostalo. Mi sada sabiremo dojmove i ubiremo plodove svega dobroga što je učinjeno, a dalje molimo i za susret i očekujemo daljnje obavijesti. Dan po dan živimo. Mm-hmm. Evo, Brigita, vi ste aktivno uključeni u proces vjerske formacije mladih Zagrebačke nadbiskupije. Što biste rekli generalno o nekoj slici mladih vjernika? Što traže, čemu se nadaju, što ih možda na neki način brine, gdje su najviše kušani? Općenito bih nekako rekla da mladi traže svoje mjesto pod suncem. Traže mjesto u društvu i u crkvi gdje bi mogli iskoristiti talente, darove i one sposobnosti koje imaju
i gdje mogu biti korisni i sebi i zajednici. Tu se onda javlja i potreba da svi oni koji rade sa mladima im pomognu da otkriju svoj identitet, odnosno da vide tko su oni u Božjim očima i koje talente posjeduju, a onda im dati i vremena i prostora da ih pokažu. U današnjem društvu postoji velika ponuda raznih sadržaja, od društvenih mreža, trendova, mode, svjetonazora, i izazov je za mlade razlučiti što je od toga dobro, a i što vodi dobru i služi za rast, a što ne. Pa eto, tako bih rekla da je to nekako ono što je zajedničko s tim mladima. Evo, Brigita, hvala vam na uključenju u emisiju. Do slušanja, čujemo se nekom drugom zgodom. Hvala vama, lijepi pozdrav. Pozdrav. Poštovani gledatelji, evo, kao što je to bio običaj u svakom Izdvojenom, slijedi pregled dana, odnosno svi oni događaji koji su obilježili i današnji dan, a i protekli vikend. Ne možemo očekivati da nam Bog oprosti ako ne opraštamo svojim bližnjim, rekao je Papa Franjo prije molitve anđelskog pozdravljenja, te istaknuo: pravda mora biti prožeta milosrđem. U evanđelskoj prispodobi o milosrdnom kralju dva puta nalazimo molbu: strpljenja imaj sa mnom i sve ću ti vratiti, rekao je Papa i primijetio. Prvi put ju je izgovorio sluga koji je svojem gospodaru dugovao 10.000 talenata, to jest vrlo veliku svotu. Drugi put ju je ponovio drugi sluga, istoga gospodara koji je također bio dužan, ali ne gospodaru, nego sluzi koji je imao taj vrlo veliki dug. Njegov je dug bio malen u odnosu na tog druga. U središtu je prispodobe gospodarov oprost sluzi s velikim dugom. Evanđelist je istaknuo da je gospodar imao smilovanja prema tom sluzi, pustio ga i oprostio mu dug. Radilo se o velikom dugu, dakle i o velikom oprostu. No taj sluga odmah nakon toga pokazao da nema smilovanja prema drugu kojim je dugovao skromnu svotu. Nije ga slušao, napao ga je i bacio u zatvor, sve dok nije platio dug. Gospodar je to saznao i ogorčen ponovno pozvao zlog slugu i osudio ga. Istaknuo je Sveti Otac: koliko trpljenja, koliko razdiranja, koliki ratovi su se mogli izbjeći da su oprost i milosrđe bili naš način života, rekao je Papa i napomenuo. Neophodno je primijetiti milosrdnu ljubav u svim ljudskim odnosima, među supružnicima, roditeljima i djecom, unutar naših zajednica, te u društvu i politici. Ne možemo očekivati da nam Bog oprosti ako ne opraštamo svojim bližnjim. Ako se ne trudimo oprostiti i ljubiti, ni nama neće biti oprošteno i nećemo biti voljeni. Povjerimo se majčinskom zagovoru Majke Božje, neka nam pomogne da budemo svjesni koliko smo Bogu dužni, da se toga uvijek sjećamo kako bismo svoje srce otvorili milosrđu i dobroti, zaključuje Sveti Otac. Održano je 289. zavjetno hodočašće vjernika grada Zagreba Majci Božoj Bistričkoj. Središnje misno slavlje predslavio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić u zajedništvu s pomoćnim biskupima monsignorom Ivanom Šaškom i monsignorom Mijom Gorskim te velikim brojem svećenika. Nadbiskup je u propovjedi govorio o nesigurnostima zemaljskih stvari s kojima se ove godine posebno susrećemo. Gledajući s druge strane, sva ta iskustva mogu pomoći u prepoznavanju istinskih darova i vrijednosti. Ona bude u nama čežnju za slobodom, pomažu boljem uočavanju darovanosti bližnjih, razotkrivaju nestalnost prolaznoga i osvjetljuju istinu da ni jedan zemaljski cilj ne ispunja čovjeka, niti mu pruži zadnji razlog postojanja, traženja, trpljenja i ljubavi. O pomozi palom svijetu koji želi ozdravljenje bilo je geslovo godišnjeg hodočašća. Promijenjene okolnosti potaknule su mlade da se priključe cjelodnevnim hodočašćima iz raznih gradova. Pa hvala Bogu, prošlo je sve dosta dobro. Ove godine su okolnosti malo drugačije, pa niti mladi nisu imali onaj svoj redoviti program na Mariji Bistrici, kojim je nekako subota bila posebno obilježena,
ali nam je drago, iznenadio nas je veliki broj mladih koji su odlučili ove godine ići pješke sa hodočasnicima grada Zagreba. I upravo taj njihov hod i njihov dolazak jučer u svetište, sudjelovanje i u pokorničkom bogoslužju i u klanjanju, odnosno u onome večernjem programu i službi svjetla koje je obilježilo opet subotu, neko koji je opet dao svoj doprinos i zapravo je sve opet ispalo lijepo. Ponavljam, ne u onoj mjeri i onom obliku na koji smo navikli, ali nije izostalo niti prisutnosti mladih, niti njihove radosti, niti svega onoga što zapravo mladi sa sobom donose. Kako je izgledalo ovogodišnje hodočaše i kakav je bio odaziv mladih zbog novonastalih okolnosti povezanih s epidemijom? Ovo hodočašće je bilo drugačije nego ova prijašnja. Nismo imali organizirani prijevoz do Konjšćine, nisu mladi organizirano hodočastili samo oni, nego su se priključili pješacima koji su išli iz Zagreba, iz Čučerja i Sesveta. Možda ih je bilo manje utoliko što nije bilo tog prijevoza i organiziranog spavanja, s obzirom da su mladi imali dvodnevno hodočašće, subotu i nedjelju, i spavali su tu u školi. Ali mislim da se nisu uplašili pandemije, jer je velik broj došao i ove godine u Mariju Bistricu. Vjerujem da su povjerili Majci Božoj, što povjere svake godine, želje za uspješnu školsku i akademsku godinu, pogotovo ovu koja će biti u ovako promijenjenim okolnostima. Kao i svake godine, hodočasnici iz cijelog Zagreba došli su s brojnim nakanama i molitvama koje su uputili nebeskoj majici. A nakane su zagovor Majci Božoj Bistričkoj za zdravlje obitelji, za zdravlje djece, za zdravlje cijelog našeg naroda u ovim trenucima koji su zaista posebni, ne samo za našu zemlju, nego za cijeli svijet. Prvi put sam došla pješice iz Novog Jelkovca, nakane obitelj, kraj pandemije. Ja dolazim drugi put u organizaciji Župe, a nakane prije svega obitelj, domovina, mir i to je to. Nakane, obitelj i tako, djeca, puno nakana. Treći puta sam ovdje hodočastio u Mariju Bistricu. Nakane ove godine bi bile prestanak ove pandemije. Straha baš i nema, ali bi volio da se unormalizira u skorije vrijeme i vjerujem da hoće. Hodočastim treći puta, na nakane uvijek većinom iste. Za obitelj, zajedništvo, svoju župnu zajednicu i naravno početak nove školske godine. Evo, ja sam peti ili šesti put hodočastim u Bistricu, pa nakane su mi da poboljšanje nekih odnosa, prvenstveno obiteljskih i tako. Neka Majka Božja, kojoj se utječu generacije Zagrepčana, bude i dalje zaštita i utjeha u svim životnim teškoćama i problemima. Blagdan Uzvišenja Svetoga križa svečano je proslavljen u Svetom križu za Cvetje. Euharistijsko slavlje predslavio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Ujedno je blagoslovio kip blaženog Alojzija Stepinca u dvorištu župne crkve. Evo, nalazimo se u Svetom križu začetju, a danas slavimo župni blagdan Uzvišenja Svetoga križa. Ujedno, evo, danas u tom velikom danu za čitavu našu župu slavimo i dan općine Sveti križ začetje. A evo, u tom velikom danu također, evo, imamo i dvije velike proslave, a to je, evo, blagoslov kipa blaženog Alojzija Stepinca, kojega smo postavili ovdje pored crkve, a upravo postavili smo ga u 80. obljetnici Euharistijskog kongresa, kojega je današnji blažen, jer tadašnji zagrebački nadbiskup Alojzij Stepinac sazvao 1. rujna 1940. godine za čitavo Hrvatsko Zagorje i zabrao ovdje, evo, našu župu Uzvišenja Svetog križa, Sveti križ začetje. Župnik Drnetić ukratko je opisao kako je došlo do realizacije postavljena kipa. Cijela priča krenula je na početku godine, tamo odmah, evo, negdje krajem prvog mjeseca, kada nismo ni nadzirali neke stvari koje su se dogodile u neposrednoj tadašnjoj budućnosti, na razini cijelog, evo, društva. I tada dolazi zastoj, tada dolazi epidemija i sve ono što se vezalo uz to. Veliki projekat samog postavljanja kipa zaista bio veliki zalog za sve nas, jer u kratkom relativnom vremenu trebalo je puno toga učiniti. Tako, evo, akademski kipar Vit Vučak, čije je dijelo sam kip, prionuo je, evo, također uz rad. Ovaj veliki važni događaj za župu i općinu
svojim pjevanjem uzveličala je klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice. Velika je čast svim članovima klape Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice da su danas ovdje u Svetom križu u začertju i da možemo evo nastupiti na dan župe, na dan općine, dakle blagdan uzvišenja Svetog križa, posebno evo u prigodi kad se blagoslivlje i kip blaženog Alojzija stepenica našeg uzoritog kardinala. I evo u prigodi svete mise koju će predvoditi aktualni kardinal Josip Bozanić. Velika nam je radost da ćemo pjevati na svetoj misi i kasnije naravno imati prigodni koncert. Ova klapa svojim pjevanjem domoljubnih pjesama spaja hrvatski sjever i jug. To će biti retrospektiva, rekao bih, onih najprepoznatljivijih uspješnica klape, dakle od onog duhovnog opusa do suvremenijih zabavnih klapskih pjesama, dakle pjesama s prizvukom mora, juga, ali naravno i domoljubni repertuar. Evo, bit će to jedan koncert u kojem ćemo zapravo evo, pokazati tu povezanost hrvatskog juga i sjevera. Neka nam primjer blaženog Alojzija Stepinca, koji je hrabro nosio svoj križ, bude primjer na našem životnom putu. Josipe, na samom kraju smo emisije s kojim ste nakanama hodočastili ove godine. Vi ste i otac troje djece, pa me zanima nastojite li možda i taj hodočasnički duh prenijeti svojoj djeci. Ova djeca su krenula hodočastiti tako jedan za drugim, kad su krenuli treći razred osnovne škole. Hodočastili su godinama, ove godine samo najmlađi. Dakle, to je nešto što ne može se na silu učiniti. Dakle, volja postoji, objektivne ili subjektivne okolnosti ponekad spriječe na to, ali da, dakle, hodočastili su godinama, znaju što je hodočašće i rado se priključe. A moje nakane, pa ja već godinama zapravo na samo hodočašće ne idem sa nekim posebnim molitvama, nego idem sa drugom stranom priče, a to je zahvala. Mislim da preko godine primimo toliko milosti u svakom trenutku. Kada čovjek dođe do zida, kada misli da nema nikakvog rješenja, da će se nešto urušiti, uvijek tako nekako dobri Bog stavi svoju ruku, svoj dlan, pa nas prevede preko toga. Tako da ću ja možda za kraj parafrazirati jednu kajkavsku pjesmu koja kaže danas za ništa moliti neću, za ništa sklapati ruke, nego želim doći samo do zlatnog oltara i reći crnoj majčici, Majko Božja, za sveti fala. Evo, u tom pjesničkom duhu ćemo i završiti. Josipe, hvala vam što ste bili gost Izdvojenog. Hvala vama, poštovani gledatelji, što ste bili uz nas. Posebna hvala onima koji su na Facebook stranici Laudato televizije ostavljali svoje komentare. Ostanite uz program Laudato televizije. Sutra u Izdvojenom s vama je kolegica Mirta Marinić. Laka vam noć. Sasa